Pozdrav, ja sam Inspektor Paul, onda naše kratko video predstavljam Opel Combo L1 H1 iz 2019. godine. Vozilo ima nešto manje od 170.000 km. Uredno stanje, imamo stražnje parkirne senzore, zatamljena stražnja stakla, aluminijske naplatke, te prednje svjetla za maglu. Krovni nosači, te panorama su također prisutni. Također imamo i kuku. Vozila strana ne ostara kontrolirana. Uređen za mjerenje debljine laka, što se može provjeriti u našoj checklisti. Unutrašnjost imamo grijani volan, kožni sa komandama, preklapajući retrovizori, elektropodesivi, automatska svjetla, prednji i zadnji podizače na struju, panoramski krov, naravno ovo se može otvoriti. Automatska dvozonska klima, vozačevo sjedalo podesio po visini. Također vozilo ima i lane assistant, čitanje prometnih znakova, te GPS navigaciju. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi, te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju od 12 mjeseci. Za sve dodatne upite ja stojim na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!